Okay, možemo se moliti. Dragi Bože, želimo te slaviti. Svaki dan, cijeli dan, našim mislima, s našim riječima, s našim djelima. Želimo te slaviti. I želimo učiti i naučiti više o tebi, preko tvoje riječi. Zbog toga sada se molimo. Otvori naše umove, naše oči, naše srce. Možemo primiti tvoju riječ, možemo razumjeti tvoju riječ, možemo slaviti tvoje sveto ime zbog tvoje riječi. Molim te, govori nama sada u ime Isusa Krista. Amen. A možemo otvoriti naše Biblije, Stari Zavjet. Možemo ići u Ezru, 3. poglavlje. Počet ćemo danas jedan novi dio. Obnova hrama, prvi dio. Oltar, kako se to kaže? Altar ili oltar? Oltar. Okay, na engleskom je altar. 3. poglavlje. Vi znate, Boži ljudi su se vratili iz Babilona, vratili su se u Jeruzalem i trebali su obnoviti ili izgraditi Božji hram. I danas ćemo vidjeti kako su počeli žrtvovati tamo na Božjem oltaru. 3. poglavlje, 1. stih. Kad dođe 7. mjesec, Izraelovi su sinovi već bili u svojim gradovima. Sabra se jednodušno narod u Jeruzalem. I Yeshua, Josadokov sin, sa svojim drugovima iz Rubobel, Šeltiovov sin, sa svojim drugovima ustadoše da opet sagrade žrtvenik Izraelovog Boga, pa da prinose na njemu žrtve paljenice, kako piše u zakonu Mojsija, čovjeka Božega. Oni podigoše žrtvenik na njegovu starom temelju, jer su bili u strahu od stanovnika zemlje. I prinosili su na njemu, Gospodinu, žrtve paljenice jutrom i večerom. I blagdan sjenica proslaviše po propisu. I pronosili su svaki dan u propisanom broju žrtve paljenice, kako je bilo zapovjeđeno sa svaki dan. I potom stalnu žrtvu paljenicu, žrtve na mjesece mlađake i na sve svete Gospodine blagdane i žrtve oni koji bi prinijeli Gospodinu dragovoljen prinos. Od prvog dana 7. mjeseca počeše prinositi Gospodinu žrtve paljenice, premda još nije bio postavljen temelj za Gospodini hram. Pažno, molim vas, to će biti naš tekst za danas i nadam se da ćemo naučiti puno. So, ako želite, možete napisati. Prvo, Ezra želi nam objasniti zašto je bilo bitno 7. mjesec. To će biti 1. stih. I onda ćemo vidjeti kako su, Boži ljudi, kako su poslušali što Mojsija je napisao prije u Starom Zavjetu. I onda ćemo vidjeti njihovu motivaciju. Zašto su htjeli u ovom mjesecu slijediti zakone od Mojsija, žrtvovati na Božjem oltaru. Okay? I nadam se da ćemo puno naučiti o tome. So, trebamo ponoviti malo pozadino da razumijemo gdje smo bili. Ok, kad smo počeli tu u Ezri, Božji narod bili su progonjeni. Bili su u Babilonu koliko godina? 70 godina. I Bog preko Kira, poganski kralj,
Bog je oslobodio njegov narod, jel? I vratili su se u Jerusalem. I možemo ponoviti prvog poglavlje što se dogodilo. U prvoj godini vladanja persijskog kralja Kira. Kad je to bila, bio, tata, jasna? 500? Bravo, 308. Da se ispuni gospodine obećanje koji navijesti Jeremija, nadahnu gospodin persijskog kralja Kira, te on oglasi po svemu svom kraljevstvu i napisao ovo. Ovako veli Kir, persijski kralj, Bog, gospodin u nebu, dao mi je sva zemaljska kraljevstva. On mi je naložio da mu sagradim hram u Jerusalemu, u Judeji. Tko od vas svih bilo kako pripada njegovu narodu, neka ide s Božjim blagoslovljem u Jeruzalem, u Judeji, i neka tamo gradi, što? Hram gospodina, Boga Izraelova, Boga koji stanuje u Jeruzalem. So, prva stvar, vidimo kako je Bog pokrenao Kirovova srce. Okay? Proglasiti, hej, Izraelci, vi ste oslobođeni. Ali pitanje je bio, kako su oni mogli finansirati njihov put? Bili su progonjeni koliko godina? 70 godina. Nisu imali lovo, jel? Ili paro. Kako su oni mogli finansirati taj put? I ne samo to, kako su oni mogli imati novac sagraditi Božji hram? Jednostavno je. Pogani. Oni su finansirali taj put. Mi čitamo 4. stih. Što Kir je rekao? Svuda gdje se još zadržavaju ostaci naroda, neka ih stanovnici mjesta što potpomognu srebrom i zlatom i mutkom i stokom, osim darova za Božju kuću u Jerusalemu. I tako se zaputaše od obedilskih glavara u Judi i Benjaminu i od svećenika i leveta, svi kojemu to nadaknu Bog da opet sagrade gospodin hram u Jeruzalemu. I svi što su s njima stanovali, pomogoše ih srebrim posuđem, zlatom i mutkom, stokom i dragocjenim darovima, osim svi posvetni darova. I zbog toga to se zove, kako se kaže, drugi izlazak. Isto tako kad Boži narod, kad su bili progonjeni u Egiptu, pogani, Egipćani, su financirali njihov put do obećene zemlje. Isto, to je bio prvi izlazak, sad je drugi izlazak. Pogani su financirali njihov put do Jerusalima. Okay? I ne samo to, vidimo kako Bog je zaštitao stvari, njegove stvari koje su trebali biti u Božjem hramu. Sjećate li se da Nebukadnezar, kad je srušio Jerusalim i Božji hram, on je, kako se kaže, odbio stvari u njegov hram. Ali gledaj kako Bog je to zaštitao, 7. stih. A kralj Kir je dao posuđe gospodnje hrama, što ga je bio odnio iz Jeruzalema na Nebukadnezar, i stavio ga u hram svog Boga. I to ga dade izdati perzijski kralj Kir preko riznarca Mitredata, koji ga izbroj judijskom knezu Šebarasu. Ovo mu je broj, 30 zlatnih, 1000 srebrnih izdjela, 29 noževa, 30 zlatnih čaša, 410 srebrnih čaša druga vrste, 1000 drugoga posuđa, svega 5400 zlatnoga i srebrnoga posuđa. Sve to ponese Šebarsa sa sobom kad su bili proganici povedeni iz Babilona u Jerusalem. Pažno, molim vas, vidimo tu u prvom poglavlju kako je Bog po njegovoj moći, kako je pokrenao ljudsko srce. Kjer kako je proglasio da su Boži narodi, oni su bili oslobođeni. Ne samo to, preko Kira,
pogani su financirali njihov put. Okay? I Bog je zaštitao njegove stvari. So, Božji narod i njegove stvari su se vratili u Jerusalem. Vi razumijete prvo poglavlje, da? I onda drugo poglavlje, sad vidimo koji su vodili taj narod iz Babilona do Jerusalema. Drugo poglavlje, prvi stih. Ovo su ljudi, one pokrajine što se vratiše iz što? Robstva, koji nekoć odvede Nabukodonozor, babilonski kralj, u robstvo u Babilon. I koji se sad vratiše u Jerusalem i u Judeju, svaki u svoj grad. Koji se vratiše pod vodstvom Zerubabel. On je bio pravi vođa. Okay? I onda mi čitamo još jednog čovjeka, on se zvao Yeshua. On je bio veliki svećenik. Oni su trebali velik svećenik voditi, kak se kaže, žrtvovanje tamo u hram. Dali, so, za hram ljudi su trebali Božje stvari. Bog je zaštitao to. Za hram ljudi su trebali velikog svećenika. Yeshua se vratio. Okay? I znamo da negdje oko 50,000 ljudi su se vratili. Kako to znamo? Možemo čitati gdje. 64. stih. Sva općina skupla brojila je 42,360 osoba. Osim sluga i sluškina, njih je bilo 7,337. K tomu je pridošlo još 200 pjeveća i pjevačica. Oni su imali 736 konja, 245 mazgi, 435 deve, 6,720 magaraca. So, ukupno 50,000 ljudi i 8,000 životinja su se vratili, ok, Zerubabel, on je bio njihova vođa, i Yeshua je bio velik svećenik. Vi razumijete kontekst, da? I onda čitamo 68. stih. Neki od obiteljskih poglavara do saviš gospodine hramu u Jerusalemu darovaše posvetne darove za Božju kuću da se opet sagradi na svom mjestu. Po svojoj mogućnosti dadoše u riznicu za gradnu zlata 61,000 darika, srebra 5,000 mina, usto 100 svećenički halina. To znači 1 tonu zlata, 3 tone srebra. I onda čitamo 70 stih. I tako se naseliše svećenici i leveti i ljudi iz naroda i pjevači, vratari i netenci u svojim gradovima. Sav je Izrael stanovao u svojim gradovima. So, vi razumijete pozadinu, da? Ok. So, 50,000 ljudi su se vratili. I onda, naravno, kad su se vratili, trebali su organizirati njihov život. Bili su progoni 70 godina. Svi su se vratili u njihov grad. Teta Štefica se vratila u Zagorje. Zoki je se vratio, ne znam, Jarun, ok, Krešo u Dubrovu i sve, ok? I onda, sada, u trećem poglavlju, prvi stih, Ezra želi nam objasniti kada su počeli izgraditi Božji oltar. Prvi stih. Kad dođe, koji mjesec? Sedmi, podcrtajte sedmi. Izraelovi su sinovi već bili u svojim gradovima. Sabra se jednodušno narod u Jerusalem. Stop. So,
Ne znamo točno kad su se vratili. Znamo da je Kir proglasio da su bili oslobođeni 538. Znamo otprilike da taj put se, je bio negdje oko 4 mjeseca. So, kad su došli u Judeji, trebali su organizirati sve. I onda znamo u kojem mjesecu? 7. mjesec. Svi su došli u Jerusalem. Zašto 7. mjesec? Taj mjesec je bio rujan, listopad. Okay? To je židov raspored kalendar. I to je bio negdje oko 537. PK. Okay? I to je to, prvi stih. Gledaj koliko ste naučili. 7. mjesec, listopad. 537. I onda, drugi stih, Ezra nam objasni zašto su počeli u tom mjesecu. Kojem mjesecu? 7. mjesecu. Su počeli izgraditi Božji oltar. Možemo čitati drugi stih. I Ješua, Josadakov sin, sa svojim drugovima i Zerubabel, Šeljetov sin, sa svojim drugovima ustadoše, pa opet sagradi žrtvenik Izraelova Boga, pa da prinose na njemu žrtve što? Paljenice. Možete podcrtati žrtve paljenice? Kako piše u zakonu, ha? Mojsije, 900 godina prije čovjeka Božjega. Stop. Ok. Božji hram. 3 dijela. Ok? Najsveto mjesto? Najsveto mjesto je bilo tu. Ok? Ljudi nisu mogli ići tamo. Ok? Samo jedan put svaku godinu veliki svećenik je mogao ići tamo. Okay? Žrtvovati za njega, za Božji narod i za sve. Ali to je bio opasno. I zbog toga veliki svećenik je trebao nositi, ne znam, bells. Zvončiće dolje. I ljudi su ga stavili ovako. On je išao iza, kako se kaže, curtains, zavijese. On je išao tamo i ako on je pogrešio, odmah, bum, od Boga. I onda ljudi su trebali ga... Ovako. I kad su čuli zvončići, oni su rekli, hvala Bogu, on je živ. Okay? So, jedan put, svakog godine, on je išao tamo. Najsvjeto mjesto. Tu je bio sveto mjesto. Okay? I onda tu je bio like dvorište, jel? Okay? Gdje je Božji oltar je bio. I ljudi su donijeli životinje svećeniku. I tamo on je žrtvoval za njih i onda svećenik je donio krv i tamo u hram. Da li vi razumite? 3 dijela. Na svjeto mjesto, svjeto mjesto i onda dvorište Božji oltar tu. I čitamo tu, u 9. mjesecu, Božji narod odmah su napravili Božji altar tu. Po ono što Mojsija je rekao. Zašto? U kojem mjesecu? 7. mjesecu. 3 najvažnije festivale su bili u 7. mjesecu. Prvi festival se zove Blagdan Truba. Rosh Hashanah. I to je bio prvi dan 7. mjeseca. Okay? Drugi festival je bio dan pomirenja. Yom Kippur. Nova godina za njih. Okay? To je bio 10. dan 7. I onda blagdan sjenica. Ili svetohraništa
okupljanja, to je bio 15. do 21. dan. I za Židove, 7. mjesec je bio vrlo, vrlo važan mjesec. Zašto? Gle, razumite li? Vrlo važno mjesec. I zbog toga, Božji narod, kad su se vratili, kad su skužili, čekaj, sada je 7. mjesec. Znamo što Mojsije je rekao, što Bog je rekao preko Mojsije prije 900 godina. Trebamo odmah napraviti Božji altar, žrtvovati Bogu, slaviti ove dane. Zašto? Nisu slavili ove dane. Nisu žrtvovali Bogu dok su bili u Babilonu. Koliko godina? Interesantno, odmah, kad su se vratili, su rekli, trebamo žrtvovati Bogu. Jedan razlog da su bili progonjeni je bilo da kraljevi i svećenici nisu slavili Boga. I zbog toga su bili Božji narod je bio progonjeni. I onda obični ljudi, oni su vodili ljudi iz progonstva. Rekli su, nećemo pogrešiti, odmah ćemo slaviti Boga. Po Božoj riječi. Možemo čitati Levitski zakon 23. poglavlje. O tim danima. Stih. Blagdan truba. Još zapovjedi Gospodin Mojsiju. Kaži sinovima Izraelovom ovu odredbu. Prvi dan 7. mjeseca mora vam biti dan što? Odmora. Dan spomena sa trubnjom rogova sveti svećani sastanak. So, ovaj dan je bio prvi dan 7. mjeseca gdje svećenik je, kako se kaže, trubili, to je bio znak, ovaj mjesec je za Boga. Ovaj mjesec je za Boga. Prvi dan su kao proglasili ovaj mjesec, ok? I onda čitamo o danu pomirenja. Malo dalje, 25. stih. Tada ne smijete raditi nikakva sluškinog posla i prinijeti će ognjenu žrtvu Gospodinu. I onda još zapovjedi Gospodin Mojsiju. A 10. dan istoga 7. mjeseca je dan pomirenja. Tada ćete održati sveti svećani sastanak, postiti i prinijeti ognjenu žrtvu Gospodinu. Na taj dan ne smijete raditi nikakva posla, jer to je dan pomirenja koji će vam pribavati pomirenje pred Gospodinom, Bogom vašim. Zato će se svaki koji ne posti na taj dan istrebiti iz svog naroda. Čovjeka koji na taj dan radi bilo kakav posao, istrgat ću iz njegova naroda. Nikakva posla ne smijete raditi. Ova zapovjed neka im vječitu valnost za sva vaša pokoljenja u svim vašim prebivalaštima. Neka vam to bude dan potpunoga odmora i morate postiti. 10. dana mjeseca na večer držat ćete svoj odmor od večeri do večeri. Pažna, molim vas. Ok. Dan pomirenja. Jedan dan u godini, ja sam vam objasnio, velik svećnik je imao pravo ići u najsveto mjesto. Okay?
I taj dan velik svećenik je, on je žrtvovao na oltaru, uzeo je krv i išao i on je ovako počao u hramu i onda u najsvetom mjestu on je bacio krv, okay? Za njega, za narod, čak za hram. Okay? I prije toga, kad ljudi su donijeli životinje, donijeli su dvije životinje. Okay? Jedna životinja je bio za greh. Okay? I svećenik je stavio njegove ruke na životinju, kao on je, how do you say transfer? Prenio grehe od ljude na žrtve. I onda on je ubio tu životinju, krv je pala, okay, u mjesto grešnika. Druga životinja je bio scapegoat. Okay. Druga životinja, isto tako, on je preživio. Svećenik je stavio njegovu ruku na njega, kao on je prenio grehe od ljude, i ta životinja je išao izvan, u pustinu. Znak, Bog je odvoo naše grehe van. Da li vi razumijete? Jedna životinja je umra u mjesto čovjeka. Druga životinja je otišao van. Razumijete? I to se dogodilo jedan put svaku godinu. Dan pomirenja. Mi ćemo vidjeti zašto je to važno malo kasnije. I onda, blagdan Sjenica, možemo čitati. 33. stih. Još zapovjedi gospodin Mojsiju. Kaži sinovima Izraelovom ovu odrepu. 15. dan, istoga sedmoga mjeseca, jest blagdan Sjenica. U čast gospodinu u sedam dana. Prvog dana održava se sveti svećeni sastanak. Tada ne smijete raditi nikakva sluškinog posla. Sedam ćete dana prinosite ognjenu žrtvu gospodinu. Onda osmi dan održate sveti svećeni sastanak i prinijeti gospodinu ognjenu žrtvu. To je završeni blagdan. Tada ne smijete raditi nikakva službena posla. Pardon. Ok, ovaj dan ljudi su slavili Boga. Zašto? Zato što Bog je preskrbio za njih kad su bili oslobođeni prije iz Egipta. Ok? Bog je preskrbio za njih, Bog je zaštitio njegov narod i zbog toga ovaj dan ljudi su se sjetili to i slavili su Boga. Ok? Hajmo malo dalje. Ali 15. dana, 7. mjeseca, kad sakupite prihod zemlje, trebate svetkovati blagdan gospodini 7 dana. Prvi ćete dan biti odmor i isto tako 8. dan. Na prvi dan donijet ćete sebi, što? Najlepši plodova, palmenih mladica i grana sa gustojoj listom. Snahti, stabala i potočni vrba i radovate se pred gospodin svojim Bogom 7 dana. Zašto? Oni su se trebali se sjetiti kako Bog je preskrbio za njih da oni su imali šator gdje su živjeli dok su bili u pustini. Da li vi razumijete? I oni su slavili to. Hajmo malo dalje. Taj blagdan svetkovati ćete svake godine 7 dana u čast gospodinu. Ovo zapovjed ima vječitu valnost za sva vaša poklonina. Svetkovat ćete ga u 7. mjesecu. 7 ćete dana pribivati u sjenicama. Svaki domaći Izraelce će pribaviti u sjenicama. Da kasnije vaše poklonije saznaju da sam ja učinio da prebivaju u sjenicima sinovi Izraelovi. Kad ih izvedoh iz egipatske zemlje, ja, gospodin, Bog vas. Da li vi razumijete što znači ove blagdani? U kojem mjesecu? 7. mjesecu, Ezra. Sve će vam biti jasno sada.
So, čitamo u prvi stih, sedmi mjesec. Kad dođe, Ezra nam kaže, kad dođe sedmi mjesec, vi razumite što to znači, Izraelovi su sinovi već bili u svojim gradovima. Sabra se jednodušno narod u Jerusalem. I Yeshua, Josadakov sin, velik svećenik, sa svojim drugovima i Zerubabel, vođa, Šeljetovo sin, sa svojim drugovima ustadoše da opet sagradi žrtvenik ili altar Izraelova Boga. Zašto? Pa da prinose na njemu što? Žrtve palinice. Mi ćemo sad vidjeti što to znači. Kako piše u zakonu koga? Mojsija, čovjeka Božja. Da li vi razumijete? I sada ćemo vidjeti njihovu motivaciju. Treći stih. Oni, Božji narod, podigoše što? Žrtvenik ili altar na njegovu starom temelju. Gdje Nebukadnezar srušio sve, stavili su altar tamo. Božji hram nije preživio, ok? Samo Božji altar, ok? I čitamo, oni podigoše žrtvenik na njegovu starom temelju, jer su bili u strahu od koga? Stanovnike zemlje. Ej, kad Božji narod, kad su bili progonjeni, drugi ljudi su, 70 godina, su došli tamo živiti. I onda kad Božji narod, kad su se vratili, ostali su rekli, čekaj, koji ste vi? Pa to je naše doma. Isto tako što se dogodilo tu, nakon rata. Okay? I te ljudi koji su živjeli tamo su bili protiv Židova. Ali čitamo, bez obzira da su neprijatelji bili oko njih, čitamo da su Izraelci, oni podigoše žrtvenik na njegovom starom temelju, jer su bili u strahu od stanovnika zemlje. I prenosili su na njemu Gospodinu, što? Žrtve, što? Paljenice. Što znači paljenice? Vatra gorenje. Pocrtajte tu riječ. So već vidimo tu riječ koliko puta? Dva puta, jel? Gle, drugi stih. Pa da prinose na njemu žrtve što? Paljenice. Treći stih. I prenosili su na njemu Gospodinu žrtve što? Paljenice jutrom i večerom. I blagdan sjenice, sad razumite što to znači, proslaviše po propisu, vi razumite zašto, sedmi mjesec. I prinosili su svaki dan u propisanom broju žrtve što? Palinice, pocrtajte tu riječ. Kako je bilo zapovjeđeno za svaki dan. I potom stalnu žrtvu što? Palinicu, pocrtajte tu riječ. Žrtve na mjesece, mlađeke i na sve svete Gospodnje blagdane i žrtve oni koji bi prenijeli Gospodinu dragovoljen prinos. Od prvog dana, kojega mjeseca? Sedmoga mjeseca, vi razumite što to znači. Počešće prinosite Gospodinu žrtve što? Palinice, pocrtajte to. Premda još nije bio postavljen temel za što? Gospodin hram. Gle, samo altar je bio tamo. I zašto su htjeli napraviti Božji altar? Zašto žrtvovati
kakvo žrtvovanje? Pravo. Što to znači? Žrtve paljenice. Dobrovoljne, ključna riječ, i najčešće žrtve. Žrtve što? Pokajanje zbog počinjenja greha. Želja očišćenja od greha zbog grešnih djela. Potpuna predanost i posvećenje komu? Gospodinu. Koja je bila njihova motivacija? Ljudi su bili 70 godina u Babilonu. 4 mjesec je trajao njihov put do Jerusalema. Tražili su njihove kuće, njihov stari život. Ali u 7. mjesecu svi su se skupili u Jerusalem. Zašto? Na pravdi Božji altar. 3 blagdana u 7. mjesecu i svaki blagdan i svaki dan Božji narod su htjeli žrtvovati Bogu. Kakvo žrtve? Palenice. Zašto? Greh. Bez obzira da ljudi oko njih su bili neprijatelji, bez obzira da Božji hram nije bio počinje, počeli su odmah napraviti Božji altar, žrtvovati Bogu. Zašto? Htjeli su predati njihov život Gospodinu. Kraljevi i svećenici su bili krivi i zbog toga Božji narod je bio progonjen u Babilon. Obični ljudi su naučili, kad se vratimo, odmah ćemo predati naš život Bogu. Njihova motivacija? Čisto srce prema Bogu. U posljednje vrijeme koja je bila naša motivacija? Dobrovoljnje. Nitko nije imao pištol. Žrtve pokajanje zbog počinjenja greha. Htjeli su biti čisti u Božjim očima. Odmah. Očišćenje od greha zbog grešnih djela. Nisu htjeli nositi krivnju. Hajmo! Trebamo da pravdi Božji altar. Zašto? Žrtve palnice. Sada je 7. mjesec. Želimo predati i posvećati Gospodinu. Dosta nam je bilo bez Boga. Levitski zakon, 1. poglavlje. Kako izgleda žrtve palenice?
prvog poglavlja, prvi stih. Gospodin pozva Mojsija i zapovjedi mu iz šatora svjedočanstva. Kaži sinovima Izraelovim ovu odredbu. Ako hoćete gospodinu prinijeti žrtvu od stoke, onda prinesite žrtvu od goveda ili ovaca. Tko hoće prinijeti žrtvu paljenicu od goveda, mora žrtvovati životinu mušku i bez što? Pogreške. Neka je donese pred ulaz u šator svjedočanstva da se svidi gospodinu. Neka položi ruku na glavu žrtvi paljenici. Tako će mu se milostivo primiti i pribaviti mu što? Pomirenje. Onda neka zakolje junca pred gospodinom. Sinovi Aronovi svećenici, neka prinesu krv i neka krvlju poškrope uokolo žrtvenik koji stoji na ulazu u šator svjedočanstva. Neka odere žrtvu, paljenicu, i neka je rasijeće na njezine dijelove. Sinovi svećenika Arona neka nalože oganj na žrtveniku i neka stave drva na oganj. Onda neka Aronovi sinovi svećenici polože komada zajedno s glavom i salom na drva, što su naslagana na ognju na žrtveniku. Drob i noge neka operu u vodi. Onda neka svećenik spali sve zajedno na žrtveniku kao žrtvu paljenicu, kao ognjenu žrtvu na ugodni miris gospodin. Može da zamisli sve što oni su trebali učiniti? Samo žrtvovati žrtvu paljenice. Ako, 10. stih, netko prinese kao žrtvu paljenicu sitinju stoku, nisu imali puno novac, nisu mogli žrtvovati muško životinu, ok? So, samo su, ne muško, neko junca. Mogli su žrtvovati sitnu stoku, ovce ili koze. Neka žrtvuje životinu mušku bez što? Pogreške. Neka je zakolje pred gospodinom na sjevernoj strani žrtvenika, a Aronovi sinovi, svećenici, neka poškrope krvlju žrtvenik uokolo. Neka je rasiše na njezine dijelove koji svećenik neka položi zajedno s glavom i salom na drva, što su naslagna na ognju na žrtveniku, a drob i noga neke opere. Na to neka svećenik sve zajedno prinese i spali na žrtveniku kao žrtvu paljenicu, kao ognjenu žrtvu na što? Ugodni miris gospodinu. I gledaj sada. Ako netko je siromašan, bez obzira, on je grešnik. Ne, ako netko prinese gospodinu kao žrtvu paljenicu, što? Ptice. Neka žrtvuju što? Grlice ili golubove. Podcrtajte to. Neka žrtvuje grlice ili golubove. Za što? Za greh, ja? Ok? Grlice ili golubove? Za greh. Svećenik neka životinu donose na žrtvenik, neka joj zakrene vratom i neka je spali na žrtveniku. A krv neka istisne na stijeni žrtvenika, neka joj izvadi volju s njezinim sadržajem i baci je pokraj žrtvenika prema istoku na pepelenjak. Potom neka životni razdijele krila i da i ne otrgne. Onda svećenik neka je spali na žrtveniku ili altaru na drvama, što su naglasjena na ognju, kao žrtvu, paljenicu, kao ognjenu žrtvu na ugodni miris gospodin. So vidimo to.
Okay? Žrtva palenice je bio za greh. Ljudi koji su priznali da su grešnici, ljudi koji su htjeli dobiti oproštenje greha od Boga, okay? Ljudi koji nisu htjeli nositi krivnu, koji su priznali da su grešnici, koji su htjeli predati njihov život Bogu. I vidimo tu, neki ljudi koji su bili bogati, su htjeli crtvovati što? Junce, okay? Bezgrešen junce, okay? Ljudi koji nisu bili baš romašni ili bogati su trebali što? Žrtvovati kože. Ljudi koji su bili siromašni su trebali žrtvovati golubce ili? Golubce ili grlice. Za greh. Luka, drugo poglavlje. Vi znate ovu priču, 21. stih. Kad se navrši 8 dana da dijete bude obrezano, nadjenuše mu ime Isus, kao što ga je bio nazvao anđel prije nego je začeto. Nakon što se navrše dani čišćenje, što ih je propisivao Mojsijev zakon, donješe ga u Jerusalem da ga prikažu gospodinu. Jer ovako stoji napisano gospodinjem zakonu. Svako muško prvorođenice neka bude posvećeno gospodinu. I oni prinosoše što? Žrtvu. Kakvu žrtvu? Bravo. Koji su to žrtvovali? Tu, u ovoj priči, koji su žrtvovali Bogu? Marija i Josef. Priznali su da su bili pravo. Čak Marija je to rekla, da? Gle, prvog poglavlje, 46. stih. Tada Marija reče, veliča moja duša gospodina i moj se duh raduje u Bogu, mojemu što? Tko treba spasitelja? Grešitelja? Nije samo to rekla, ona je to pokazala. Kako? Ona je žrtvovala što? Žrtvu za greh, da li vi razumijete. Okay? I predala njezin život Bogu. Okay? So, motivacija za ljude tada, u vreme kad su se vratili iz Babilona, odmah su napravili Božji altar. Zašto? Žrtvovati Bogu za što? Greh. Ja mislim to je super motivacija. Želimo biti čisti u Božjim očima, da? Ok, Andrija, gdje je altar? imamo drvo, ja? Zoki negdje, ha? Možemo zapaliti Božji altar tu i možemo žrtvovati za naše grehe. Ili Hebrejima, 10. poglavlje. I sad ćemo završiti. Kao što zakon posjeduje samo sjenu budući dobara, a ne bitni lik stvari, tako ne može nikada usavršiti one koji pristupaju svake godine i prinose neprestano one iste što pravo. Zar se žrtva ne bi prestala prinositi
kad službenici ne bi osjećali greha zato što su se jednom očistili. Hello, ako bi ovi žrtvi čistili naše grehe zauvijek, onda zašto su trebali svaki dan, ujutro, na večer, žrtvovati ovu žrtvu? Treći stih, međutim, po tim žrtvama svake godine podsjećaju na grehe. Jer krv junaca i jaraca ne može otkloniti što? Greha. Zato, ulazeći u svijet, govori, žrtvu i prinos nisi htio, ali si mi pripravio što? Tijelo. Bog koji je postao čovjek. Paljenica i okanjice nisu ti bile što ugodne. Tada rekao, evo, Isus, dolazi. U svitku knjige pisano je za mene da činim tvoju volju, o Bože. Prije kazavši, žrtava, prinosica i paljenica i okanjica za grehe nisi htio, niti su ti bile ugodne, koji se po zakonu prinose. Tada reče, evo dolazim činiti tvoju volju. Ukida prvo da uspostavi drugo. U ovoj smo volji posvećeni, prinosim tijela koga? Isusa Krista. Koliko puta? Jedan put za uvijek. Hello, Isus je bio žrtva za greh. Bog Otac je stavio naše greha. Sjećate li se dan pomirenje? Dva životina. Jedan životina svećenik je stavio i transfer. Prenio grehe od čovjeka. I onda ta životin je bio ubijen. Krv je pala. A druga životina? Okay. Da se u ovoj smo volji posvećeni prinosom tijela Isusa Krista jedan put za uvijek. Svaki svećenik služi svaki dan i prinose mnogo puta iste žrtve koje nikad ne mogu otkloniti što? Greha. A on, Isus, prinijevši jednu žrtvu za grehe. I onda što? Sjedi. Što to znači? Gotov je, potpuno je plaćeno. Sjedi svak desna strana Boga. Zašto? Zato što on je Bog, Sin Boži. Druga osoba Svetoga Trojstva. Okay? Bog koji je postao čovjek. Okay? Bio je rodio se bez grešne prirode, zače pod Duhom Svetim, savršen Bog čovjek, dozvolio da bude raspet na križu. I Bog Otac stavio naše grehe na njega, kaznio njega umjesto nas. Sjećate li se u Starom Zavjetu kad svećenik je stavio grehe na životinu? I zbog toga svaki svećenik služi svaki dan i prinosi mnogo puta iste žrtve koje nikad ne mogu pokloniti grehe. A on, Isus, prinijevše jednu žrtvu za grehe, sedi svakda s tjesna strana Bogu, čekajući dalje dok se ne polože njegovi neprijatelje za podnože njegovim nogama. Doista, on, Isus, je jednim prinosom usavršio zauvijek one koji bivaju posvećeni. A svedoči nam i Duh Sveti jer nakon što je rekao, ovo je savjest koji ću sklopiti novi savjest s njima poslije onih dana. Gospodin dodaje, da ću svoje zakone u njihova srca i u njihovu ću ih pamet upisati. I njihovih greha i bez akona neću se više spomenati, a gdje su greši oprošteni, tu nema više prinosa za greh.
greh. Hvala Bogu za to. So, Isus, Bog Otac stavio naše grehe na Isusa. Isus je bio kažnjen umjesto nas, da? Umro je, ali treći dan kasnije skrsnuo je. Platio je, potpuno je platio za naše grehe. Ja? I Bog Otac nam daje oproštenje greha, on uzmi našu krivnu zbog Isusa. I preko Isusa mi smo predali naš život, po Duhom Svetom, mi smo predali naš život Gospodinu preko Isusa. Vi razumite, da? Ali čekaj. Andrija, ok, razumijem. Kao u starom zavjetu, Bog Otac je stavio naše greje. Ali, Andrej, ti si nama rekao da su bili koliko životinje? Dvije. Dobro, jedna životinja je umro, ja? Dobro, ja to razumijem. Isus je, okej. Okay. Drugi životinj je bio... Puštena. 13. poglavlje. Sad ćemo završiti. Dvanaesti stih. Zato je i Isus trpio gdje? Izvan vrata. On je bio ta životina isto. Izvan. Da posveti narod svojom krvlju. Da li vi razumite? On je bio kao tu životina, bio kažen umjesto nas i bio je tu životinu koji je uzeo naše grehe i bacio ih van. I zbog toga naša motivacija je iz zahvalnog srca. 13. stih. Iziđimo, dakle, k njemu, izvan tabora, noseći njegovo, što? Poniženje. U posljednje vrijeme. Da li ste imali ovu motivaciju? Za Isusa. On koji je to činio jednom za uvijek. Nas. Ne trebamo žrtvovati za naše grehe biti plaćeni. Već su plaćeni. Ali kao kršćani želimo predati, posvetiti Bogu naš život svaki dan. Naš oltar je, dragi Isuse, ići ću gdje god me vodiš. Činit ću što god ti želiš. Trpit ću za tvoje sveto. Možemo se moliti. A dragi Bože, zahvalni smo za Tvoju milost. I dragi Isuse, zahvalni smo što si Ti učinio sve za nas.
Ti si platio za naše grehe. Ti nam daj vječni život, oproštenje greha. Mirni smo s Bogom, zbog Tebe, dragi Isuse. I zahvalni smo. Hvala Ti, Duh Sveti, što živiš u nama. Ti nas vodiš. Ti nama daješ ljubav za Boga. I želimo, dragi Bože, predati naš život Tebi. Svaki dan, cijeli dan. U našim mislima, s našim riječima, s našim djelima. To je naša motivacija. Živiti za Tebe, dragi Bože. Hvala Ti što si uzeo naše grehe. Hvala Ti što si uzeo naše krivnje. I hvala Ti, dragi Bože, sada kad Ti nas vidiš, Ti kažeš nama, nema sada nikakve osude onima koji su u Isusu Kristu. I hvala Ti, dragi Bože, za to. Želimo žrtvovati naš život Tebi. Ne platiti za naše grehe, znamo da ne možemo. Nego iz zahvalnog srca. Zato što znamo da Isus već je platio za naše grehe. Dragi Bože, volimo Te. I želimo Te slaviti. U ime Isusa Krista. Svi su rekli.